Što je u stvari travnjak? Znači, životna zajednica biljaka i životinja naziva se travnjakom. Sada ću vam pokazati prekrasne fotografije travnjaka. Na, e, na osnovu tih fotografija u stvari možete zaključiti da neki travnjaci služe za ispašu stoke, pa se takav travnjak zove pašnjak. Travnjaci koji se kose su livada pokošena trava i biljke se osuše i služe kao ishrana stoci. Na travnjacima rastu i biljke. Dobro znan maslačak, o njemu smo već pričali. Zatim djetelina koja je isto biljka koja služi za ishranu stoci. Uskolisni trputac koji je i ljekovit, kiselica, stolisnik. To su samo neke od biljaka koje žive na travnjaku, a o nekima ćemo i nešto više reći. Livadne biljke ili biljke travnjaka su samo nikle biljke, znači izrasle su same od sebe, mogu biti jestive, koriste se za čajeve i mogu biti ljekovite. Osim za čajeve koriste se i za dobivanje meda, pripremu jela kao začini, te u ljekovite svrhe, ali i u kozmetičke svrhe, što znači da se rade različite kreme od tih biljaka. Međutim, jako je važno da zapamtite nisu sve livadne biljke pogodne za uporabu, mogu biti i otrovne. Samo uz pratnju odrasle osobe i poznavatelja biljaka smijete prikupljati odgovarajuće biljke. Znači, kada beremo biljke moramo biti jako oprezni. Sad ćemo i ovdje vidimo neke od biljaka. Ove fotografije su stvarno prekrasne a sada ćemo i reći nešto o tim biljkama. Prva biljka koju ću spomenuti je maslačak, svima dobro znan i u onom obliku kad je padobranac i kada je u obliku žutog cvijeta. On nam služi za pripremu čaja, ali vjerojatno ste pili i sirupe protiv kašlja koji su također od maslačka i svi njegovi dijelovi su jestivi. Meni osobno je salata od maslačka jako fina. E, matičnjak ili melisa najčešće se koristi za pripremu čaja, a može se i jesti. Baš kao i kopriva koja služi za izradu krema, čajeva, ali mogu se pripremati i različiti obroci, na primjer varivo od kopriva. I ona je u stvari jako cijenjena zbog svog učinka na zdravlje, a nadam se da niste imali priliku da se opećete na nju jer stvarno je neugodno od gospine trave ili kantariona najčešće se spravlja kantarionovo ulje ili čaj koji ima blagotvorna svojstva e, umiruje našu kožu pa ako imamo nekakvu ozljedu ili opeklinu e, onda će nam ublažiti te tegobe a kamilica je već svima nama dobro znana kao ljekovita biljka koju već dugo upotrebljavamo u svojim kućama. Mislim da nema kuće koja ne koristi kamilicu, a naročito kada imamo nekakve zdravstvene tegobe, kad nas, na primjer, boli terbuh. Životinje koje žive na travnjaku, prekrasan fazan, pa mravi koji rade svoje mravinjake na tlu, poljski miš i zec, kojeg god milio zovemo zeko. Zec ima tu sposobnost da svoju, svoju boju tijela, svog krzna stvari prilagodi boje tla. Pa se zato boji tla i zato se onda teže i uočava i na taj način u stvari sam sebe spašava od nekih neprijatelja. E, naravno da na travnjacima ima još puno životinja e, kao što su pčele, leptiri koji oprašuju cvijeće, gujavice koje rahle tlo, a život na travnjaku je najbujniji ljeti.